Zdravo, danas radimo zamjenu mjesta sabiraka. Imamo primjer 15 plus 20. 15 je prvi sabirak, 20 je drugi sabirak i treba da izračunamo zbir. 15 plus 20 35. 35 je zbir. Imamo zadatak prvi. Zameni mjesta i izračunaj. 16 plus 32, 48 plus 12 i 200 plus 100. U ovom primjeru 16 je prvi sabirak, 32 je drugi sabirak. Sada ćemo napisati 32 plus 16. Zamenili smo mesta. 32 plus 16

i 200 plus 100, 100 plus 200, 300. Zamijenili smo mjesta i izračunali. Drugi zadatak, upiši potreban broj. 200 plus 300 jednako 300 plus 200. 6 plus 400, 400 plus 600. Imamo prvi sabirak plus 100, jednako 100 plus 300. Znači 300 je prvi sabirak. 300 plus, 300 prvi sabirak, 600 drugi sabirak. 600 plus 300. 700 plus 200 je jednako 200 plus 700. Kada zamenimo mjesta, zbir ostaje isti. U ovom slučaju 15 je prvi sabirak, 20 je drugi sabirak, zbir je 35 da je 21. sabirak, 15. drugi sabirak, zbir bi bio 35. Zbir se nije promijenio.